predsjedniče, izvolite. Evo, hvala lijepa, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. Meni je posebno drago da smo ovo danas organizirali, rekao bih, na zadovoljstvo svih na jednoj razini koju zaslužuje ovaj naš projekt koji je postao trend po kojim je prepoznatljiva hrvatska policija izvan granica Hrvatske, ali mislim da sve više postaje i brend hrvatskog turizma. Zato mi je drago da je kolegica Brnjac ovdje sa nama danas. Međutim, ono što bih htio naglasiti je da mi svim pitanjima, pa naravno i turizmu kao jedna od najvažnijih gospodarskih grana u Hrvatskoj pristupamo integrirano. Vi ovdje vidite i sinergiju nacionalne vlasti, naravno i županije i grada Šibenika, tako je i u drugim županijama i drugim primorskim gradovima, općinama. To uključuje i sve, kazao bih, žurne službe, sve ih je pobrojao glavni ravnatelj policije u uvodu. Ja neću to raditi jer bih mogao nekoga ispustiti nenamjerno, ali vidite, i kad su u pitanju požar, i kad je u pitanju turizam, i kad je u pitanju bilo koja aktivnost koja po prirodi ne može biti posao samo jednog resora, mi stvaramo određene načine, modele kako integrirati sve one informacije, sva ona znanja, sve one vještine koje su nam potrebne. 2018. smo tu u susjednom Zadru uspostavili stožer za sigurnost turističke sezone, gdje su opet sve te službe tamo, dakle se prati stanje na cijelom području, prije svega Jadranske obale, mada turizam nije više pitanje samo priobalja, već nadam se i sve više po pokazateljima je prisutan i u drugim dijelovima Hrvatske. To je posebno bitno jer ljudi na licu mjesta, na terenu, donose odluke o preraspodjelu i policijskih snaga i drugih službi, brzo se razmjenjuju informacije i to je put koji ćemo i dalje unapređivati i koji već do sada je pokazao svu svoju opravdanost, kao što je svoju opravdanost pokazao i taj naš naziv koji smo izmijenili. Bila je prije sigurna turistička sezona, danas je Hrvatska kao sigurna turistička destinacija, što upravo implicira ono što je Nikolina kazala, to je da turizam se ne može i ne treba vezivati samo za tih nekoliko ljetnih mjeseci, već za cijelu godinu Hrvatska ima taj potencijal i policija, odnosno žurne službe, će sigurno u tom smislu da svoj puni doprinos. Evo, ja se nadam da ste uživali danas u ovom programu i evo, molio bih vas da nešto od ove atmosfere, naravno putem vaših medijskih kuća, prenesete i hrvatskim ljudima, svim onima koji će pratiti što se danas događalo u Šibeniku. Vidjeli smo policajce iz cijeloga svijeta i potpuno sam uvjeren da će iz godine u godinu biti njih sve i više, jer vjerujte da gotovo nema zemlje u kojoj putujem u ovom svojstvu ministra unutarnjih poslova da nema reference na turističku sezonu i na sudjelovanje njihovih policijskih službenika ovdje u Hrvatskoj. Impresije su takve, a statistika koju ste mogli vidjeti pokazuje zapravo sve da je program pogođen, da smo pogodili bit i domaćeg mentaliteta i onoga što je potrebno i hrvatskom turizmu, ali i onoga kako odlazak u Hrvatsku vide i strani turisti i njihovi policajci. Evo, hvala vam još jednom na interesu koji ste pokazali, a sigurnost je takva djelatnost da nikad ne možemo reći da smo postigli maksimum, na sigurnosti treba raditi iz dana u dan. Ovo su kratki trenuci kad se i policijski službenici malo popuste, ali već nakon ovog zajedničkog slikanja će oni krenuti na svoj posao diljem Hrvatske obale.